Ljubav roditelja prema djeci je iznimno bitna, te je potrebno ulogu svakog od njih iznimno cijeniti. Upravo je s tim ciljem predavanje posvećeno očevima. I nekako njima dati za pravo, zato što mi se čini da možda i ne njihovom krivicom ostanu negdje sa strane. Kad govorimo o roditeljstvu, često se baziramo samo na mame, one jesu te koje često će i dolaze na predavanje radionice, ali to ne umanjuje utjecaj očeva. Zakonski bi majka i otac trebali biti ravnopravni. Politika jest u tom smjeru da se i nakon rastave, odnosno razvoda, dodijeli nekako zajedničko skrbništvo ako oboje roditelja pokazuju te obrasce ponašanja koje jesu dobri za dijete. Ja mislim da to bazično jest najbolje za dijete, jer bez obzira bili partneri dalje u braku ili ne, oni ostaju roditelji te djece i trebali bi se i tako i ponašati i odgajati djecu u tom smjeru. Koliko je bitan utjecaj očeva znaju sudionici predavanja koji su u potpunosti ispunili predviđena mjesta. A jednako kao i majka, zar ne? Evo, vidit ćemo. Još nisam upoznat, pa ne znam reći iz prve ruke. Mislim da smo spremni po prirodi, a i vrijeme nam pokazuje, godine nam pokazuju više zrelost. Stekli smo svakakva iskustva, tako da ne mislim da će biti kakav problem to. S temom predavanja Tate snažni i važni u životu djeteta obilježen je 11. tjedan psihologije u Dubrovniku.